Hvala vam što ste u ovako velikom broju došli, to je divna najava ovoga što ćemo danas vidjeti u ovom kratkom vremenu ovdje. Zadovoljstvo mi je što smo po prvi puta na jednom ovakvom događaju uspjeli okupiti i žensku reprezentaciju i mušku reprezentaciju. Nažalost, djevojke nisu u kompletnom sastavu iz razloga što su trenutačno ženska prvenstva u tijeku, pa velik broj igračica ne igra u Hrvatskoj i nisu bile u mogućnosti pristupiti. No, međutim, i ovo je velika stvar da ste se u velikom broju uspjeli okupiti. Mi kao savez nastojimo tijekom naših svakodnevnog rada omogućiti što bolje uvjete i osigurati svim našim selekcijama adekvatan rad i pripremu za sva velika natjecanja i nastojimo osigurati što bolje uvjete, a svakako za tako što nam treba niz poslovnih partnera kao što je evo Wiener osiguranje i ja sam uvjeren da će vrlo brzo i Wiener osiguranje biti uvjereno u činjenicu da su izabrali pravog poslovnog partnera jer ovako kvalitetan poslovni partner treba na istom nivou kvalitetnog poslovnog partnera. Nadam se da ćete biti ponosni na to što se nalazite na trenirkama i dresovima naših igračica i igrača i da ćemo svi zajedno dugoročno gledano još niz ovakvih produžetaka ugovora potpisivati u budućnosti i da ćete biti uz nas kao sastavni dio jednog pula Hrvatskog rukometnog saveza i da ćete se veseliti skupa s nama u svim nadolazećim trenucima. Hvala lijepo. Ja bih se zahvalila na ovim lijepim riječima i lijepom uvodu. Ja mogu reći da s naše strane mi smo isto izrazito i ponosni i sretni znači što se tiče partnerstva sa Hrvatskim rukometnim savezom. Jer kao jedan od tržišnih lidera tražimo i stalno razmatramo neke nove mogućnosti za jačanje vidljivosti na tržištu. Ali ono što nam je izrazito bitno i što smo prepoznali u Hrvatskom rukometnom savezu kao partneru, a to su neke zajedničke vrijednosti koje cijenimo i koje promoviramo, vjerujem, i mi u Wiener osiguranju kao i Hrvatski rukometni savez. To su izvrsnost, to je usmjerenost na cilj, pozitivan stav. Znači, više puta je spomenuto i hrvatski rukometašice i rukometaši su sjajni primjer sportske izvrsnosti i ja bih rekla ponajbolji ambasador Hrvatske u svijetu. To su više puta pokazali svojim rezultatima. Ja vjerujem da će naša suradnja biti dugoročna i vjerujem da ćemo sa tom suradnjom evo dodatno doprinijeti uspjesima Hrvatskog rukometnog saveza i da ćemo, kao i do sada, puno puta gledati uspješne rezultate, veseliti se i pružiti, ja bih rekla, onu sreću i zadovoljstvo svim hrvatskim navijačima. Hvala. A naravno da ćemo se mi potruditi da bude što više ovih dječjih trenutaka. Hrvatsku mušku i žensku reprezentaciju do 2025. godine bit će dakle do svjetskog prvenstva koje će Hrvatska zajedno sa Danskom i Norveškom, kao što znate, organizirati te godine i to je zapravo fantastično saznanje. Usudio bi se čak otići korak dalje pa reći ili ponoviti ono što je rekao Dodi stari Henry Bogart na slučaju da je ovo početak jednog divnog prijateljstva. Za gospođu predsjednicu i za članove uprave Wiener osiguranja imamo jedan poseban poklon, predsjedniče, budite ljubazni. Nakon ovih 15 minuta je ovo uvoda.